Ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u Vladi Republike Hrvatske Marin Piletić u Vitezu uručio 25 ugovora korisnicima različitih projekata iz cijele Bosne i Hercegovine, ukupne vrijednosti 1 milijun eura. Riječ je o prvom izdvajanju sredstava iz tog resora, a već za iduću godinu ministar Piletić najavljuje duplo više novca. Novi javni poziv slijedi s početkom nove godine. Još jedna snažna podrška Vlade Republike Hrvatske, prvenstveno Hrvatima u Bosni i Hercegovini, euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, nakon što smo završili sve svoje glavne vanjsko-političke ciljeve, ulazak u dublju integraciju Europske unije kroz Schengen i eurozonu. Mi danas u trenutku kada imamo zaista rekordnu stopu zaposlenosti, nikad manju stopu nezaposlenosti, nikad više europskog novca na raspolaganju, a sve to rezultiralo je naravno jednim od najbržih gospodarskih rasta BDP-a unutar zemalja članica Europske unije. Želimo zaista sve te dobre prakse i iskustvo euroatlantskog puta podijeliti sa našim prijateljima iz Bosne i Hercegovine. Reči zahvale ministru Piletiću kao i Vladi Republike Hrvatske koji ulažu milijune u vitalne projekte u Bosni i Hercegovini kako bi ojačali ekonomski i socijalno, uputio je predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a Dragan Čović. Vlada Republike Hrvatske vrlo praktično pokazuju koliko je stalo do Bosne i Hercegovine, našeg evropskog puta. Nas motivira i osnažuje uz ove sve projekte da izdržimo na tom evropskom putu, ja bih rekao putu euroatlantske integracije kao jednog koji se može prepoznati kao jedna realna budućnost za sve nas u Bosni i Hercegovini. Načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak zahvalio se Vladi Republike Hrvatske za potporu projekata koji su od velikog značaja za lokalne zajednice. Kad je u pitanju općina Kiseljak, mi smo u ovoj godini, znači zaključno s ovim ugovorom, dobili skoro 1 milijun maraka za realizaciju različitih projekata. Prije svega je to zdravstvo, socijalna politika, kultura i ova socijalna infrastruktura u značajna sredstva. 1 milijun maraka nije zanemariv i to su sredstva s kojima mi krećemo ili dovršavamo već započete projekte. Potporu je dobila i ustanova za socijalno zbrinjavanje i zdravstvenu njegu u Bakovićima u Fojnici za rekonstrukciju socijalnog naselja u Gojevićima. To smo mi trebali svojih sredstava, imajući u vidu da nemamo podršku od naših ministarstva onake kako bi trebali. Zapravo imamo skroz slabu podršku. Ovo je, da kažem, da ćemo završiti jedan dio unutarnjeg uređenja, jedan dio vanjskog uređenja gdje imamo negdje oko 20 naših korisnika koji su van institucije smješteni u Gojevićima i to će njima uvelike poboljšati kvalitetu življenja u naselju. Ova pomoć koja nam dolazi u vidu projekta je nevjerovatna zato što ćemo imati mogućnost da okupimo druga udruženja. Jer znate kako kod nas je jako teško naći potporu za porodicu i za djecu sa poteškoćama i mi dajemo jako puno napora da educiramo druge kolege, druga udruženja, da damo podršku drugima i ovaj projekat nam baš omogućava to da se povežemo. Ministar Piletić posjetio i spomen obilježja Osmica u Vitezu, u koji je doputovao još sinoć kada imao sastanak s političkim dužnosnicima Hrvata iz Središnje Bosne. Kako je priopćeno, razgovarano je o budućoj suradnji koja bi trebala biti još jača.